Uskoro počinje sezona kupanja, pa se na području Istarske županije krenulo sa provedbom programa praćenja kakvoće mora za kupanje. Sukladno propisima, u uzorcima mora određuju se crijevni enterokoki i Escherichia coli kao mikrobiološki pokazatelji onečišćenja, a tijekom uzorkovanja bilježe se meteorološki uvjeti, temperatura i slanost mora te vidljivo onečišćenje. More za kupanje se temeljem rezultata ispitivanja mikrobioloških pokazatelja za pojedinačno uzorkovanje razvrstava kao izvrsno i obilježava kružnim simbolom na kartografskom prikazu plavom bojom, dobro obilježeno na kartografskom prikazu zelenom bojom i zadovoljavajuće žutom bojom. Prema kalendaru uzorkovanja, Zavod za javno zdravstvo Istarske županije je prvo uzorkovanje mora u ovoj godini proveo u razdoblju od 22. do 24. ovog mjeseca. Ukupno je uzorkovano more na 218 mjernih točaka na plažama od Savudrije do Brestove. Tijekom uzorkovanja bilježe se temperature zraka i mora, pa se temperatura mora kretala od 15,4 do 19,6 stupnja, dok se temperatura zraka kretala od 15 do 23,5 stupnja Celzijevih. Na temelju pojedinačnih rezultata ispitivanja mikrobioloških pokazatelja na 209 mjernih točaka ili 95,8% uzoraka, zabilježena je izvrsna kakvoća mora za kupanje na 4 mjerne točke. Autokamp Mareda ispod restorana Novigrad, turističko naselje Tere, hotel Maestral, Novigrad, turističko naselje Tere, autokamp Sirena, Novigrad, naselje Mareda, Novigrad, ili u 1,83% uzoraka zabilježena dobra kakvoća, dok je na 5 mjernih točaka Mareda, kafe Macumba, Novigrad, Novigrad Zidine, Novigrad, turističko naselje Tere, hotel Laguna, Novigrad, hotel Riviera ispod hotela, Poreč, autokamp Lanterna, plaža Valeta, Tar Vabriga, ili u 2,29% uzoraka zabilježena zadovoljavajuća kakvoća mora.